Prije nekoliko dana hrvatski predsjednik države opet je izgubio prisebnost i napoje generala hrvatske vojske Josipa Lucića. E sad, to što ga je napao kao političara i kandidata u prvoj izbornoj jedinici, to bi moglo biti ok, ali to što ga napada kao generala iz vremena dok je Lucić bio načelnik glavnog stožera oružanih snaga, to je stvarno plitko, vrlo plitko od vrhovnog zapovjednika oružanih snaga, koji i time od svoje funkcije predsjednika radi sprdnju. Ali i to što ga je napao kao političara s liste u prvoj izbornoj jedinici pokazuje da su se nakrivo spojili klikeri u Zokanderovoj glavi. Neki kursluš se tamo stalno događa. Dečkec, da si imao hrabrosti, lijepo bi na izbore izašao u prvoj izbornoj jedinici, a ovako si ispao pizdek koji s pozicije predsjednika baca dimne bombe, a nikomu ništa ne može. El presidente, imao bi kredibilitet da je kao ravnopravan izašao na Megdan Luciću u prvoj izbornoj jedinici, ali nije zbog toga što bi ga ovaj, da upotrijebim jednu sliku, ko balavca našamarao kad su oružane snage i domovinski rat u pitanju. Čekao sam Lucićev odgovor i danas je došao i u novinskom intervju i u izjavi na presici premijera Plenkovića. Već sam se bio pobojao da Lucić neće odgovoriti čovjeku koji se ponaša kao da je bubnut u glavu, ali Zoka nije bilo tko. On je vrhovni zapovjednik do duše i za busije i znao sam da Lucić neće odoljeti. Zoka se toliko srozao u razini politike i toliko je srozao razinu institucija da je zaslužio da mu se izgovori istom mjerom uvreda kojom je on obasipao i obasipa druge. Zokander je jedini čovjek kojem bez grižnje savjesti možeš sasuti sve što ti padne na pamet, pa i ono što je ispod svake razine komunikacije. Jer Zoka, kukavni, provocira takvu vrstu rasprave i takvu vrstu kavge. Upoznao sam u životu takve ljude i vidio sam da su puste kukavice. Što je nego kukavica onaj koji na Plitvicama za krvavi Uskrs nije imao tri čiste susreti se s generalom Lucićem pa mu oči u oči reći to što već misli da mu treba reći. Već s mjesta pogibije prvog hrvatskog vojnika u domovinskom ratu, umjesto pijeteta prema tom događaju i prema tom prostoru, vrijeđa tamo na tom mjestu koga stigne. I moram napomenuti, El Presidente je sijao razdor dok je Lucić bio na misi posvećenoj poginulim i ranjenim braniteljima. Bravo Zoka, zaslužio si medalju za hrabrost. Za hrabrost divnih bombi koje bacaš iza busije. Ne smijemo prestati ukazivati na taj Zokanderov kukavičluk. Posebno sam osjetljiv na to jer ludi Zoka iz busije predsjedničke utvrde napada na generala Lucića koji je bio moj zapovjednik i poznajem ga prilično dobro. Kao što su bili i generali koji više nisu živi, Ivan Basarac, Pavao Miljavac i Petar Stipetić. Dok smo mi, branitelji, ratovali, tatica Zokanderov našao je sinaku posao u Ministarstvu vanjskih poslova, a odatle je Zoka pobjegao u diplomaciju u Brisel umjesto da zajedno s nama uzme pušku i brani svoju domovinu. Tada su se hrvatskoj gardi priključivali mladići bez ikakve obuke. Neki nisu nikada do tada niti imali pušku u ruci, a Zoka je junačina naš, El Presidente naš, prošao obuku u Titovoj gardi i naučio je sve o pješačkom naoružanju, ali usro se od mogućnosti da ide u rat. Ili to nije bio onaj rat kojim su ga doktrinirali u toj elitnoj postrojbi Jugoslovenske narodne armije. Ležernije Zoki bilo biti u Briselu i piti viski
kako se sam hvali, nego izložiti život u bitkama hrvatske vojske. Dobru je lekciju očitao Lucić napuhanom El Presidentu. Nije ga vrijeđao kao što kukavni Zoka to radi, već je podastro argumente. I to vrlo razložno, temeljito, smireno i odlučno kako to iskusni zapovjednik i radi. Svakako pogledajte taj govor. Izdvojit ću samo jedan detalj. Lucić nas je podsjetio da je vrhovni zapovjednik Zokander naš silni zabranio novinarima da uđu u vojarnu na ispraćaj hrvatskih vojnika u jednu od vojnih misija. To je nečuveno. Ludi Zoka, kaplar iz briselske bojne hrvatske vojske, privatizira hrvatsku vojsku kao da je njegova prčija. Zokander je iz ureda predsjednika odmah poslao priopćenje i o svom je stilu odgovorio Luciću. Rekao je, njegove su izjave opasan presedan, njegove su izjave bez časti, rekao je. I svašta je još nadrobio u tom priopćenju. Ja ću još jednom reći, ponovit ću. Milanović političar može napadati političara Lucića, pa makar i rječnikom nedostojnim predsjednika Republike. I onako je potpuno srozao tu instituciju. Ali ne može i ne smije insinuirati o vremenu kada je general Lucić bio načelnik glavnog stožera oružanih snaga i govoriti mu da je bio odan HDZ-u, valjda sugerirajući da je bio nekakav tajni član HDZ-a i da se u isto vrijeme umiljavao predsjedniku Mesiću. Nečasno je, dragi moj El Presidente, tako govoriti, jer to jednostavno nije istina i ne može biti istina. Djelatna vojna osoba ne može biti u članstvu niti jedne političke stranke. Ni ja, dok sam bio u oružanim snagama, nisam bio pripadnik političke stranke. A za koga je glasovao Lucić, potpuno je njegova stvar, kao što je moja stvar bila koju ću listu ili kojega ću kandidata na listi zaokružiti za sabor ili za koga ću glasati na predsjedničkim izborima. Milanović opet i opet ide predaleko i ne znam hoće li Lucić opet reagirati, pa će onda opet Milanović pozvati nekog generala da ga onako nejakog i ubogog kao što je sada kukavno uvukao admirala Hranja da bude njegov, da bude Zokanderov pretorijanac i marioneta u borbi s generalom Lucićem. Srećom, predizborno vrijeme, jačanje mišića trajaće još samo 10 dana, a pažnju javnosti ne može izazvati ova polemika ludog Zoke i generala Lucića. Jedini zanimljiv okršaj je onaj između Plenkovića i Milanovića, kojem smo se uzalud nadali i očekivali ga uzalud, jer je Zokander metaforički izvukao pištolj i počeo pucati, a onda je otišao u najdublji bunker Pantovčaka kao kakav balavac što započne kavgu, a onda pobjegne prije fajta, prije prave tuče. El Presidentu, Lucić je danas mamićevski poručio, nećeš razbojniče. Sutra ujutro donosim jedan meni vrlo zanimljiv i intrigantan trenutak iz predizbornog nadmetanja. Iz zapravo dosadne kampanje istih poruka uvijek se dade iščitati nešto što je drugačije, nešto što se izdvaja. Ako vas zanimaju takve priče iz hrvatskog političkog života, u kojima nisam samo puki prenositelj informacija kao u nekom TV dnevniku, već ih komentiram iz moje perspektive. Ako vas zanimaju takve priče, zapratite ovaj YouTube kanal. Sutra ujutro dolazi nova priča.